Na Livadi tradicionalni šesti po redu festival održan je po idealnim vremenskim uvjetima i isto takvom raspoloženju. Oko 2000 mladih okupilo se na Vinodolskom Vustoku, kako su ga neki prozvali, došli sa svih strana, od Rijeke i Beograda pa do Varaždina i Buzeta. Igrali su se igre, potezao se konop, crtali grafiti, igrao graničar, natjecalo se u plesno-borilačkim vještinama. Dobro došli na Livadu po šesti put. Znači šesta livada po redu. Ove godine šta smo imali novoga, to je graffiti jam. Znači imamo glavni stage gdje nastupa šest bendova po danu. Više manje bendovi iz Hrvatske, nešto iz okolice. Ima ih jedan bend iz Beograda. Uz to imamo strujan stage gdje je bilo nekih 7 DJ-a sve skupa. Ekipa je Rolo Magrujo, igrali smo malo nogometa, malo graničara. Povukli smo i ko majmune na konopu. Pobjeda je bila neupitna. Sve skupa zadovoljni koji svako leto do sad. Ove godine jedina novost je bila što smo imali naplatu ulaza karata, jednodnevna 20 kuna. Cijela festivalska sa kapom i svim 30 kuna, eto, nije bilo ljude. Znači, 2000 ljudi je procirkuliralo petak, jučer, danas je subota. Nadamo se da će biti još bolje nego jučer, ako bude isto, mi smo zadovoljni. Šesti festival je gotov. Pred organizatorima je veliki posao organizirati sedmi, barem uspješno kao ovaj.